a ako ćete, vidim da imate puno pitanja i o teologiji, o povijesti, o psihologiji, svemu tome, to su sve moje neko područje interesa. Dakle, mene uvijek zanima integracija teologije u neki svakodnevni život i u druga područja znanosti i kako društvenih, tako čak i prave znanosti. Ovoga, jer mislim da kršćanstvo mora i duhovnost biti dio te cijele priče. To nije neka izuzeta priča. Ako imate dileme, nešto, ako imate nekog da vas pita neka pitanja vezano uz vjeru, pa ne znate odgovor, evo ja mogu biti džoker u rukavu. Ne znam li imate Biblije. Ako imate Biblije, bilo bi super da ih otvorite. Na šesto poglavlje Ivanog evanđelja. Zapravo koristit ćemo taj jedan odlomak iz, iz Ivana, ali zapravo ćemo puno krasti iz paralelnog odlomka koji je u Markovom evanđelju. I prije toga, prije što ćemo pročitati ovaj odlomak, Prvo ću vam jednu reći stvari s povijesti. Dakle, za židove, a, znate ko su židovi, dakle, Boži narod, jel, a, to je ovaj prvi dio Biblije. A, njihov rođendan a, koji je a, a, koji je bio zapravo nedavno su ga slavili, ovoga prije dva tjedna, ovoga događaj vezani uz rođenje njih kao nacije su zapravo, svi dobro znate, opisani u u knjizi Biblije, drugoj knjizi izlaska. I ono što je zanimljivo kroz te sve onako dosta velike događaje koje oni smatraju da su očito, mislim kao rođenje, najvažniji za njih kao naciju, su na jedan zanimljiv način opisani kroz Božje na naravno djelovanje kroz dvije stvari ili stvarnosti. Jedna je, dakle, kroz Božje na naravno upravljanje vodama. Dakle, voda je jedna stvar. A druga velika ideja i veliki light motiv je dakle Božje proviđenje hrane na mjestima gdje je prirodno nije bilo. Te dvije idejice, to jest nisu baš ideje, su nekako u jednom začeću u rođendanu danu Izrela koji oni slave kroz događaje koji kulminiraju sa Pashom, a to ćete vidjeti zašto je bitno. Ovoga, I to je light motiv koji se proteže zapravo kroz ostatak starog zavjeta koji je kao ono, to je kao hint ono, kad se upali kao signalno svjetlo, kad se tako nešto dešava u starom zavjetu, Bog na neki način, kao duga, koji su sada, ovoga, ova, ok, nebitno, da ne skrenemo tu digresiju, ali uglavnom kad se ovo desi, to je kao znak ono pocičanje Boga, aha, Bog se brine za svoje ljude i za svoj savjest ljudima. Tako da imajte na umu hrana, voda, hrana, voda. A ovaj odlomak dakle, je iz dakle, Ivanovog evanđelja šesto poglavlje. I sad nećemo cijeli pročitati, a pročitati ćemo jedan dio. Dakle, nakon toga, to je prvi stih, nakon toga ode Isus preko Galilejskog, odnosno Tiberidijanskog mora. I slijedilo ga je veliko mnoštvo jer su vidjeli njegove znakove što ih je činio na bolesnicima. A Isus je uzašao na goru i sjedio ondje sa svojim učenicima i bijaše blizu Pasha, židovski blagdan. Kada dakle Isus podiže oči i vidi veliko mnoštvo da dolazi k njemu, reče Filipu, gdje ćemo kupiti kruha da bi ovi jeli? Ali je to govorio kušajući ga jer sam je znao što kanje učiniti. Filip mu odgovori, kruha za 200 denara nije im dosta, ni da svatko od njih nešto malo dobije. Reći mu jedan od učenika njegovih, Andrija, brat Šimona Petra. Ovdje je jedan dječak koji ima pet ječmenih kruhova i dvije ribice. Ali što je to za tolike? A Isus reće, posjedajte ljude. A bijaš u mnogo trave na tome mjestu. Posjedaš dakle muževi na broj oko pet tisuća. I uze Isus te kruhove, te ih zahvalivši razdjeli učenicima. A učenici onima što sjede, tako i od ribica, koliko god su htjeli. A Kada se nasitiše, reče svojim učenicima, skupite pretekle ulomke da ništa ne propadne. Skupe dakle napune 12 košera ulomcima od pet ječmenih kruhova, što je preteklo onima koji su jeli. Stoga ljudi vidjevši znak koji je Isus učinio, govorahu ovo je uistinu prorok koji dolazi na svijet. Tada Isus, doznavši da kane doći i pograbiti ga, da bi ga zakraljili, povuče se on ponovno u goru sam. Dakle, pretpostavljam da ste većina ili čitali ili čuli za ovu priču i vrlo je poznata. No, još jedna mala digresija, vrlo mala, je a, zanimljivo je odlomak prije dakle, ovog poglavlja, dakle u petom poglavlju vidimo Isusa koji ima dosta onako žustre rasprave sa Židovskim, vjerskim, a, htio sam reći fanaticima vođama. Uglavnom taj razgovor u jednom trenutku za nas vrlo zanimljivo kulminira sa ovim riječima taj iz prethodnog poglavlja, nemojte misliti da ću vas ja tužiti ocu. Vaš će tužitelj biti Mojsije u koga se uzdate. I kroz to, dakle, tako nas pisac Ivan uvodi u ovo poglavlje, kroz, kroz taj odlomak, jedan od, vidimo jednu zanimljivu stvar. Vidimo u pravilu u skraćenom obliku koja je svrha Božjeg zakona, tog cijelog starog zaveta i za nas još specifičnije koja je bila uloga Mojsija. A uloga Mojsija je bila ta da je on na neki način preteče, da je on onaj koji pokazuje, koji ukazuje, koji nagovješta, na neki način da je on prototip, znate što je prototip, ono kad nešto prvo napravite, one stvarnosti je one osobe koja ima jednog dana doći, a to je sam Krist. I to Krist zapravo govori za sebe. Da je on ispunjenje svega onoga što je Mojsije predstavljao i ne samo on kao osoba, nego taj njegov, što će se današnje izlaganje biti jako bitno, i taj njegov projekt koji je on započeo, koji će promijeniti cijeli svijet koji mi znamo, a taj projekt i ta stvarno se zove Kraljstvo Božje. Dakle, Naravno, kad je on to sve ispričao, čitamo u petom pogledu da je reakcija židova bila očekivajuća još su više nastojali da ga ubiju. Ok. Dakle, i ono što je zanimljivo, dakle, ovdje Ivan evanđelista pokazuje Mojsija, dakle, kao novog, to jest tog pravog, u potpunosti tog drugog Mojsija. I onda je još zanimljivo da nagovješta i ovo se svi događaj koji se dešavaju na Pashu. Za židove Pasha je, mi nažalost nismo toliko više toliko patriotski nastrojeni Nekad smo bili a sad je to kao čudno onda si nacionalist taksi a znate one dane kad se ono prije slavila ovoga dan ono oluje u kninu onako počelo se buditi nekakva ono svijest ponos hrvatski ono nešto za židove to još pomnožite puta deset dakle događaj oko paske tad su svi iz dijaspore dolazili to je onako jako nabrijano vrijeme i vrijeme gdje se izrael prisjeća svoje slavne povijesti kako su oni nastali kako je bog djelao mojsi ovo ono i sada u ovim događajima koji su oko Pashe, dakle, imamo ove događaje, ne one u Jeruzalemu, nego ovdje negdje malo u pustari, imamo sliku ovdje Isusa. I to Ivan nam želi da znamo. Dakle, ovi događaji bijahu oko Pashe. I on što će pokazati njega, dakle, kao tip Mojsije, to je ispunjenje što je zapravo Mojsije bio samo slika, i kao takav, kao izbavitelj kojih neće, za razliku od Mojsija koji ih izbavio iz Egipta, ovaj novi Mojsije će izbaviti svoju publiku iz nečeg puno većeg. Tako da, i onda što je zanimljivo, ovaj tekst, zato sam rekao na uvodu, nam pokazuje Isusa koji nadnaravno djeluje u ovom poglavlju sa dvije stvari. Sa vodom i sa hranom. Zanimljivo. Kao i nekada. Dakle, i čitali smo odlomak dakle na početku poglavlja nam ivan govori da je isus otišao na drugu stranu ovog jezera što nije ništa posebno bitno ali je bitno to da je bio u pratnji svoje ekipe dakle tih 12 učenika plus još neki suradnici i suradnice i onda zapravo je imao još su bili premda oni nisu planirali da ih oni slijede i bilo je dakle u pratnji dosta veliko mnoštvo koje um, koje je dosta zaneseno onim šta su, i sad ovo je zanimljiva stvar, nisu bili nužno zaneseni s onim šta su čuli, nego tekst kaže da su bili zaneseni jer su gledali čuda koje je Isus činio. I ovdje se uh, Ivan igra zapravo, ja vam ne trebam puno ni govoriti, opet ovo ne radi, <laughs> nešto neću to ni raditi, ili ako ti nešto skužiš, ovoga klikaj. Ma trebaš dvije preskočiti, već sam preskočio jedno. Neću se s tim zamarat. Može samo za neku ću reći da dođete do tog slajda. I sad još sljedeću. Okej. Okay dakle ako sjećate vjerovanje gledanje to je zapravo onaj dualizam koji smo imali jučer jel blondin svi ga gledaju u pravilu zapravo u stvarnosti samo jedan vjeruje dakle ivan je ivan vam je u evanđelju opsjednut s tom idejom on svako poglavlje stalno govori o toj dinamici ovoga zato što čitatelji koji su razmatrali kršćanstvo su ga samo htjeli promatrati cijela poanta kršćanstva je da kršćanstvo nije za razmatranje premda je ali to je samo pola istina. Ako tu stanete, zapravo ste fuli cijelu priču. Dakle, ta ideja gledanja i vjerovanja. No ono što je isto tako zanimljiv, jedna mala opaska je da taj Mojsi u tim svim događajima, on je isto išao na neko brdo, s time da kada je je došao na to brdo, on nije sjeo. Za židove kad sjedneš, to je nešto zanimljivo, ovoga, nego je Mojs je došao i kao za download stajao je pred Bogom, kaže tekst, Dosta je dugo stajao, 40 dana. I ovoga Bog mu je dao upute koje treba reći ovoga Izraelcima, Božjem narodu. Ovdje novi Mojsije, zanimljivo, sjeda. A oni koji sjedaju, to su oni koji su u poziciji autoriteta i obično, recimo, učitelji, recimo ja sada po židovski ne bi trebao stajati, ja bi trebao sjediti, a vi bi trebali stajati ili sjediti. Ovoga, jer to je kao pozicija autoriteta i učenja. Dakle, ovdje Isus je sjeo iz različka od Mosi, umjesto da prima od Boga i to je onak, židovi to nisu ne... Kad si židov, ti vidiš odmah te paralele i odmah to onako šokira. Dakle, Isus je bio distributer znanja. Distributer, dakle, spozne. Jedna još stvar zanimljiva za ovaj odlomak je da je ovo jedino čudo koje zapisuju svi evanđelisti. Dakle, Matej koji piše židovima, Luka koji piše grcima, Marko koji piše rimljanima i sada Ivan koji s malim odmakom piše jednoj crkvi opisuje ovaj događaj, svi ih opisuju, sa jednom vrlo važnom svrhom. Jer ovaj događaj u Isusovoj službi predstavlja jednu ekstremno važnu prekretnicu koja zapravo se i tekako tiče nas koji smo i u ovoj prostoriji. A to je sljedeće. Do ovog trenutka Isus je radio znamenja i čuda i one su imale svrhu da potvrde one tvrdnje koje on imao za sebe, tko je on i za ono što je on došao napraviti. U ovom trenutku Isus radi nešto fantastično. A to je da Isus poziva svoje suradnike, učenike, sljedbenike da postanu. Sada je ovo kad ja kažem, to može zvuči, pa dobro, to je ona, ok, pa to je super zvuči. Ali razmislite si zapravo koje su to stvari na koje, ko tu koga traži da radi što. Jer ono što se dešava je da Isus poziva ljude, dakle stvoritelj neba i zemlje, poziva malog čovjeka koji je napravljen od prašine, svoje suradnike, da postanu sudionici. Partneri Kristovog projekta, a to je Kraljevstvo Bože i ono što je on došao napraviti. Dakle, poziva ih da surađuju. To je kao da ne znam paralelu, ali za, zašto je oksimoron ova rečenica? To je kao da čovjek ima projekt napraviti nešto na ovome svijetu i taj projekt poziva mrava. <laughs> Mislim, još je daleko, naravno, ne, neograničen je srazmjer između te dvije veličine. I zapravo, ako hoćete skužiti u ovoj drugoj fazi Isusa, i ono što je on radio sa učenicima, ako ovo skužite, skužit ćete da je ovo zapravo najvažnija stvar na kojoj je Isus radio sa svojim učenicima, da ovo shvate, da su oni partneri, a da on nije samo jel to, nego da su oni partneri. I s tim je Isus isto tako napravio još jednu vrlo važnu stvar koja se opet nas jako tiče koji smo djeca racionalizma i sebi mi na intelektualno, s tim će Isus pokazati da kršćanstvo i ono što je on došao napraviti, kad se sve zbroji, nije nauk ili vjera ili filozofski neki novi pravac ili nešto. Mi često nazivamo kršćanski nauk. Krist nije došao donijeti kršćanski nauk, nego je Krist sada došao i kad vidite sva evanđelja kak su napisana, ona završavaju pravilno malo drugim riječima, ali svi sa istim riječima, više manje. Zbog toga idite. Primjećujemo, Isus je ovdje došao sa svojim učincima započeti misiju. Došao je započeti ono kak, kak ste se vi nazvali? Šta ste vi? Vi ste pokret. i znate što je pokret imao kao svoje... Jedinstvenost pokreta je da se on, kao što sama riječ tvrdi, da nekud ide, ali kad nekud ideš, onda nekud moraš istići. stići. Dakle, ima neki cilj. Bez te dvije stvari pokreta i cilja stvar nema smisla. I zapravo ako hoćete skužit kršćanstvo, ljudi, dakle, mi kad pristupamo u kršćanstvu, mi najčešće smatramo da pristupamo u nekom vjeri, ono kao, to je ono kad kreneš ići u crkvu, to je neki nauk, ovo ono. I prava istina je kao i za učenike. Kad ta gledamo na kršćanstvo naše kršćanstvo će nam vrlo brzo izgubiti smislo i svrhu, jer ono nije dizajnirano da bude nauk, da bude teorija, da bude skup istina koje vi trebate naučiti. To nije kršćanstvo. I obično taj duhovni žar koji se dešava kad ste dio pokreta, jer tek u pokretu se zanimljive stvari dešavaju, kad se nešto kreće, imate taj entuzijazam i žar. Tako je Isus osmislio svoj nauk, tako duh djeluje. je. I kad vi stanete i zakopate se negdje, mislim ne bukvalno to, nego jel stanete i stane vaše kršćanstvo. Dakle, ovo vijedi i za pojedince i za bilo kakve organizirane skupine vijednika. To je ovaj skup, to je step, to je fokus, ali isto tako i formalizirane dakle, crkve kao zajednice. Kada one stanu, vrlo brzo taj duhovni entuzijazam i žar se počne gasiti. Dakle, kršćanstvo nema, nema, to vam se u strojarstvu i fizici zove labilna ravnoteža, da onako možete stati i da je to to. Dakle, to vam je ona kona loptica. Kako se ovako imate breg i dovedite lopticu na vrh brega. Najneprirodnija je pozicija te loptice je da stoji na vrhu toga brda. Ona će ići ili ovdje ili ondje. I tako je s kršćanstvom. Što je onak? <laughs> Baš zanimljivo. Dakle, kaže ovdje Isus nakon što je vidio ovo mnoštvo priči, eh, malo ćemo krasti od Marka, Marko evanđelista nam kaže sažali se nad njima jer bijehu kao ovce bez pastira. I sada ovdje Isus radi nešto a, apsolutno nevjerojatno. Okreće se Filipu, dakle i ono što je zanimljivo za Filipa, ne znam znate što znači e, ime Filip? Ljubitelj konja, da. Što je nešto govori o njegovoj pozivnje da, da su bili ono, to helenizirani židovi, ali to je sad nebitno. On je iz Bethsaide, a mjesto gdje su oni, to je jako blizu. Dakle, to je sad kao da, da je Isus došao ovdje na dva kilometra do Orahovice i, i pita, kak se ono ti, joj, prosto, kak se zoveš? Filip. Wow, da? Faka čast I sad stvarno doslovno Isus tu treba nešto i zove Filipa. Zašto? Pa Filip je iz Orahovice da dođe nešto ovoga. I sad probajte si opet, ja ne znam ono koliko koristimo maštu, probajte si vizualizirati ovaj trenutak. Dakle, ovdje je pred Filipom, jel, Filipe? Stoji neko koji je koji je stvorio sve vidljivo i nevidljivo, onaj čiji je ovaj cijeli svijet ideja doslovno, onaj koji drži, kaže kasnije sve u svojoj sili. I taj jedan dolazi Filipu iz Orahovice, dobro ovaj je bio iz Bekcajde, i pita ga za pomoć, pita ga pitanje. Kak bi se vi osjećali da vam tak Isus kaže e čuj imaš ti kakvu ideju šta bi mi, kako bi se vi osjećali da vas to Isus pita? Mislim, ne, ovisno o vašoj osobnosti, tak bi se osjećali. Moja bi osobnost je, mora da se zezaš. Ono, ja bi mislio da ona, pa šta me, mislim, ono, daje. Dakle, ako je, po ljudski gledano, ako je netko mogao imati rješenje za ovu problematiku, a problematika je očito bila hrana, dakle, stvoritelj svega pita, gdje ima, ima hrane? Onaj koji može ovako i napraviti kamion čevapa i to pečenih na najbolji vatri, on te sad pita, a gdje ima kruha tu? I ovako te gleda. I sad ti njega natrag gledaš, ono, štaš me gledaš. Pitanje je zašto je to Isus napravio. Mislim, malo je retoričko pitanje. Kužite već kod idemo s ovom pričom. Dakle, da li ga je on stvarno trebao? Naravno da ga nije trebao. Ali s tim što ga je pitao, s tim je Isus ne provocirajući, možda malo, ga je uvukao u problematiku i zapravo uveo ga što je još bitnije u onaj plan koji je već Isus imao za ove ljude. I zapravo kad čitate evanđelja vidjet ćete zanimljivu dosljednost kod Isusa. Ovo, su, ovo je sad Filip, on je jedan od ekipe, a zapravo ćete vidjeti da će to Isus napraviti sa svim apostolima. On će sve njih dovesti u sličnu situaciju da ih nešto pita i da ih isprovocira. No, ono što je zanimljivo, što čitate dalje kroz posljedice, da to Isus ne radi samo sa apostolima. Zapravo ovo Isus radi sa svakim od nas. Isus svakog od nas dovodi do ove točke da nas pita ovo pitanje. Filipe iz Orahovice. Hoćeš... Čuješ, šta da radimo sa Orahovicom? Šta ti ono, <laughs> šta? Ja, što znaš hm. I to je onako kad si malo razmisliš ono. I zapravo šta nas traži? Šta je on zapravo napravio Filipu? On ga nije uveo u i filozofiju. Vidite, I vidite da je ovo puno stvarnije od teorije. On ga je povukao u nešto što vidjet ćemo ne samo iz ovog odlomka, iz čitanja Biblije da je to nešto što je puno veće, da je to pokret. Isus je dakle znao, znao je da Filip nema rješenje za ovu situaciju, dakle, ali toga nije spriječio da pitao pitanje zašto. Zato što je on Filipa htio ga dovesti do najvažnijeg zaključka kako bi im ovo sve imalo smisao, da na jedan način ništa nema smisla. A smisao je sljedeći, da Isus poziva sljedbenike, dakle Isus ne poziva obožavatelje, Isus poziva sljedbenike. On kad nekog poziva, kaže kako? Slijedi me. Ne čitaj moju knjigu, ne obožavaj me, pjevaj sa vjencijem, vrši pjesme. Sve je to dio priče. Ali je poziv slijedi me, ali nas poziva u to... Problem je u tome u šta nas on točno poziva. Mi ćemo opet reći, pa dobro, to slijedim ga da čitam Bibliju. Ne, ne. to nešto daleko veće od toga. I to u šta te poziva, a ja kažem da se to zove kraljestvo Božje, to je već i od crkve, to je nešto što nas poziva kao nedostatne i neadekvatne. <laughs> dakle, način kak se priča, očito ovdje razmotava i dakle, Filip sad ono, ok, pozivaš me, dobro, ok, sad gleda na sebe, šta on, mo, dobro, ima mozak, ok, mislim, što, šta me pozivaš, ti nisi normalan, šta me ovo zoveš ovoga i sad si Filip ovak računa, ok, ok, dobro, Šta ja sad mogu dati? Mogu dati svoj mozak koji može malo to izračunati. Uh, ok, so dečki, koliko on je možda ispitao, bile su tu neke prijateljice, suradnice. I sad je on ono, čuj, koliko ti imaš love? Koliko si ponio love? Imaš love? Koliko ti imaš love? Sad ti, pa dobro, 120 kuna. Koliko ti imaš love? Koliko ti? I sad si on to na brzinu napravio računicu i ono, pa dobro, nije da nemaju ništa, imaju 200 denara. Uh, ok, ok, ok. Sam sad ću vam reći koliko je naravno u potpunosti bilo ljudi ispred njih. Ovoga. I sad otprilike računica vam je koliko je denar. Denar vam je jedna dnevnica onog doba, a u pravilu, s obzirom da su oni bili vani, jedan denar vam je dovoljno za jedan veliki obrok da se jedna normalna osoba najede. Drugim riječima, oni su imali hrane kad bi se i otišla kupi da se pričeka je već bilo predvečer i na večer ne sme testila, ovo je dosta opasan teritorij i tako. Tu su i rimljani koji ne žele da se javno ljudi skupljaju na večer. Ok, komplicirano je. Dakle, ako nabavimo hranjamo 200 ljudi. Ok, onda je pogledao ispred sebe, a ispred njih je 5000 žena. No, s obzirom kakav je već bio, ovoga, koliko je bila komocija, kako se to kaže, buka oko Isusa, ti ljudi su pozivali svoje obitelje, su tražili da ih taj potencijalne buduće Mojsije blagoslovi. Dakle, oni su vjerojatno poveli obitelji. Obitelji su u prosjeku Izraela imali četvrlo ljudi. Kad napravite malo računicu, njih je otprilike ispred njih bilo 20 tisuća. Imaš sliku, daj tamo sa... E, bravo, e, bravo, Činite mi misli. Jeste kad bili ispred, jeste kad bili sa 20.000 tisuća ljudi? Jeste bili nekad na nekoj utakmici, tek mi? na nekom, ali to je stvarno veći koncert za 20.000 ljudi. Dakle, tisuća ljudi je ovako, kad ste ispred njih, malo mi je onako. Ja sam svirao pred najvećom publikom od 5.000 ljudi i ruke su mi bile na električnoj gitari drvene. Ono, a, a ovo je još četiri puta veće i još sam imao cijeli bend, Tako da to je stvarno jako puno ljudi. I dakle, Filip sad ono gleda tu situaciju. Ok, imamo za 200. I onda onaj glupi pogled gledaš u tu publiku. Kad gledate matematički, u najboljem slučaju oni, oni su mogli ispuniti oko 1% ukupne podrebe koja je bila ispred njih. Zašto se ovo pričam? Ovo je izazov, možda ne ovako, bukvalno ovakav, ali ovo je izazov koje Isus u principu stavlja pred sve svoje sljedbenike. Tekst kaže u Markom evanđelju da je on točno znao što namjerava s njima. Ovdje u Ivanu kaže da je ga je rekao to da ga kuša, ali ne kuša kao na zlo, nego da ga dovede do točke da razmišlja. I kad vi čitate ovak ste normalni, razmišljate po svojim nekim kapacitetima, u pravilu ovo je jako demotivirajuće. Razlog je očit. Kad gledam svoje resurse, ono što ja mogu dati, ono pa ne mogu dati ništa. I sad jedan mali oksimoron. Ovo je kratka digresija o psihologiju. Zapravo to nije istina. I ovo je sad još jedna čarolija Božjeg dizajna u našim životima. A to je sljedeća stvar. Da je čovjek stvoren, da ga na prvo ovakve situacije su svakom normalnom čovjeku nelagodne. To kad te se nešto desi šta ne možeš riješiti. Ali čovjek na jedan vrlo nevjerovatan, čudnovat način upravo voli ovakve situacije. Zato što čovjek se voli naći u situacijama koje su veće od njega. Što je onak oksimoron, kako je to moguće? Zato što u takvim situacijama čovjek može, a ja vjerujem da su to dvije, dvije stvari ili jedna stvar koja je jedna od najvećih darova, a koje mi živimo u dobu da smo ubili te sposobnosti, je, jer kad smo u ovakvim situacijama tada možemo koristiti ono što nam je Bog dao sposobnost nadnaravnu, ja bih čak u sudje da je nadnaravna, da maštamo i da sanjamo i da se istežemo. Dakle, čovjek nije stvoren da stagnira, da bude ono u nekoj kuti i tu sam tak sam se i tak ću umret. Kako većina ljudi živi? To nije čovjek. To jest, to nije čovjek kako ga je Bog osmislio. Ja si razmišljam ono često o svom životu i to je, to je za mene diagnostičko pitanje koje se često pitam. Ako sam ja sljedbenik Krista i ako svoju uključenost u Bože, u, u to sve je vezano za Boga, možete to nazvati Božje dijelo, crkva, akram, šta god, ako je to proporcionalno mojim trenutnim sposobnostima i mogućnostima, i ja sam to vidio u ten tendenciji kroz svoj život, ako je dakle moja uključenost, proporcionalna mojim trenutnim sposobnostima, takvo moje kršćanstvo će mi vrlo brzo postati neinspirativno i na kraju dosadno i postaće samo formalnost. Kršćanstvo nije smišljeno da se živi iz dana u dan. I zato kad gledate malo ovak kršćanstvo, ne da želite biti previše kritični, to ću biti ja za vas, pogledajte stanje u našim crkvama u tim grupacijama i vidite ljude ali se to ne smije reći a zapravo znamo mi slavimo Isusa, imamo pravi rječnik ali u pravilu nam je dosadno radimo jednu te istu stvar isežemo ono istežemo se vani koliko mi možemo koliko imamo novaca i onak pa dobro je to gle nemam sad druge alternative tu sam to <laughs> zapravo I sad Filip, kad se sve ovo desilo, dakle, on je, svima je bilo jasno da ono, misliš, stvarno, Isuse, pa li ti to mene provociraš? Ali ja u ono što i to Bog želi prvi korake u našoj životi napraviti. Filip je znao da on ne može to. Ali ja vjerujem ono što je Isus na kraju napravio u Filipu je probudio u njemu neku znati želju. Pa dobro, ono, očito je da ja to ne mogu, ali Sigurno je on to napravio, želi da nešto skužim i želi da nešto vidim. Baš me briga, ne baš me briga, baš me ne briga, super, no? baš me zanima što će se desiti. No, tekst nam isto ovdje kaže, nije Filip jedini iz Orahovice. Ha, ha, iz Betsede. Postoji još jedan, to je brat od onoga koji smo spominjali jučer, od Petra. Dakle, brat od Petra je Andrija. I on inače ne voli da ga zovete Petro brat, nego da zovite ga Andrija. To su neke moje traume, jam ja imam starih brata, pa me svi zovu domo koji je brat. Ovoga. I Andrija, i sad to nije slučajno zašto to evangelista piše, a Andrija, ovoga, njega Isus nije ništa pitao, nego Andrija jednostavno dolazi na scenu i dolazi sa još smiješnim ovoga, ponudom, jer je on kao skužio, kao pa dobro, možda Isusu treba pomoć. Ovoga. I dolazi sa idejom, a gledaj, tu ima jedan dečko i sad da vam opišem malo iz kulture. Dakle, on je imao nekvi pet, mislim, negdje je prevedeno čak pet kruščića i ribe. Pomešli, to je već ono, to je jedna dobra vrećica robe, ovoga hrane, ali nije. Dakle, te, ti kruščići, to mi je bilo manje od snikersa. To su bili ječmeni kruhovi koji su onak bili male, pet mali štangica ovako, manje od snikersa i dvije onako omale mršave, ovoga, tamo su takve rasle, vrlo mršave uh, sardine koje su onako bile posoljene i posužene. Dakle, dva onako, ovakve dvije male ribice i takvih pet malih gručića. I sad Andrija dolazi i uh, nudi to Isusu kao, pa evo, gle, ovoga... Mislim, jesmo mi ludi, mislim, stojiš pred ovom publikom, <laughs> mislim, pa dajte koriste malo maštu, koliko ovo je ovo zapravo izgledalo tragikomično. On <laughs> kaže, evo, evo, mi. A Mali je to izvadio iz ubrusa. To je bilo mladića, mal djeteta. Dakle, to je mama spremila ono kao vama, kad vam je mama nekad spremala užinu za školu. Dakle, u pravilu to je količina hrane koja nije dovoljna za odraslu osobu. Dakle, to je hrana za djete. Dakle, i tu evangelista kao da namjerno pokazuje tu, ne da se ismijava nama ljudima, nego pokazuje, Pokaže zapravo ono što ako dobro skužite tekst, počinjete kužiti da je poanta tog teksta. A to je da ono što mi imamo donijeti je nedovoljno. Haha, ha, kak smo briljantni. Ali šok ovog teksta još je naglašenje u Markom evanđelju kada ova dvojica, dakle, ovoga pita, a ovaj donosi, on će, on je volonter, on će, evo sad će ja donijeti, ovoga, šokano je Marko kaže da je Isus na to i to je poanta ovog teksta. Isus kaže frapantnu stvar, koju, ako vam ja sam kažem, ako ne razmišljate o kontekstu, učim bez veze, ali ona je zapravo šokantna. Jer Isus kaže, to je dovoljno. To je sad ono, trebalo bi sad da imam zvuk oj Twilight Zone. Mislim, pogledajte publiku. A, što je točno dovoljno? Ja sam to onako skratio četiri stvari. Dovoljno je da prepoznamo njegov poziv, kao što je ovaj skužio, pisu, Isus ga je pitao, on je odgovorio. Dovoljno je da se odazovemo. Dovoljno je da, da mu ponudimo ono što imamo. Ovo trebate zapisivati. I dovoljno je da prepoznamo da ono što nas Bog poziva je nemoguće. S tim nismo rešili nikakav problem. A Isus kaže ne, s tim smo rešili sva problem jer mi razmišljamo o onom što trebamo napraviti jel, s njim. Kaže ne, to uopće nije presudno. Presudan si ti i ono što ja želim od tebe. Okay? Ne možeš. Dakle, prvo je da prepoznamo njegov poziv, drugo je da se odazovemo, treće je da ponudimo ono što imamo. Četvrto je da skužimo da nemamo dosta. Dakle, kad se ove četiri stvari zbroje, imaš tu slajd taj, stavi ga sljedeći, mislim da je. Kad se ovo sve zbroje, imam jednu veliku... A, da. Ma dobro, ovaj preskočio i ovako, jak sam predugo. Ovoga. Kad se ovo sve zbroje, ove četiri stvari, one imaju zajednički nazivnik u ovoj riječi. Poslušnost. Ne treba vam govoriti šta je poslušnost. Isto je na židovskom i na hebreskom i na grčkom i na tunguzgom. Znači jednu te istu stvar. Poslušnost je ideja koja se javlja od početka Biblije. Imate Mojsija, Uh, koji mu Bog kaže nešto da napravi, ono nešto sa onim štapom i kad će Bog stvarno pretvoriti taj štap u te zmije, te kad on posluše, dođe pred farom da se dešava. Ili kad kaže Abrahamu da ću ti dijete, ali da bi to prvo ćeš me poslušati, otići ostaviti sve što je poznato. To Abraham radi. Ili Davida kad mu Bog kaže ja ću se pobrinuti za Golijata, ali ti prvo trebaš ići na njega. I onda kad, se, kad ćeš ti otići, da ću ti ideju što da napraviš s njim. Ili onu, našeg dragog Ionu, prvo ćeš ti otići tamo, onda će ti pokazati šta će se dešavati sa sircima. I zapravo svaki lik koji čitate, taj heroj, naš protagonist te priče, je ovoga. od njega se tražila jedno te iste stvar. Prvo ćeš poslušat. I to je opet, onda ćeš znat. Prvo ćeš opet, mi možemo to čak reći, i vjerovat, a onda ćeš znat. Kao i onaj blondin. Vi prvo sve htjeli razumjeti, skužiti i pripremiti. On kaže ne, prvo je poslušnost. I sad malo da se, da, može se vratiti na kratko u publiku. Ovoga, i, sad, I sad, na šta je njih, a, sad ajmo, ajmo ipak u problematiku, rješili smo najvažnije, to su oni. I oni su poslušali. A sad samo malo da vam oslikam, mislim, koristite maštu kak je to izgledalo. Dakle, u Markom evanđelju kaže da je njima Isus rekao da sada odu među ove ljude i da ih posjedaju grupe od 50 i 100. Sad, kao prvo, s razmjeri. tisuća okvirno ljudi, zamislite se samo buku koju oni stvaraju, ako ste ikad bili na Poljudu ili na Maksimiru, samo taj huk. Dakle, ne možete vi, ne, nije bilo megafona i ovakvih fancy mikrofona, nego ste bukvalno, oni su se morali prošetati kroz tu cijelu grupu ljudi. E, I njihova poruka je bila sljedeća. Dakle, njih je bio 12 ali nešto suradnika. Ako ih je ovdje bilo 30-40 ekipice, dakle, evo, Ajde, ajmo okvirno reći kao mi, možda još par ljudi. I sad, pazite, mi imamo, jeste skužili kako je kak nas ovu već ovu grupu kad nešto treba napraviti, treba pozvat za ručak ili večeru, pa je već ono, nije to baš uvijek jednostavno. Ovoga, sad si zamislite da mi ovako ekipi moramo neke dosta detaljne upute pronijeti. Koliko bi to trebalo vremena i sve to. I sad, pazite, mašta. Dakle, oni, ka, Isus im kaže, odite, posjedajte ih za je I sad, da. Ta riječ u Markom Evanđelji kad kaže Odi, odite i posjedajte ih u grupe od 50 do 100, riječ posjedajte nije kao samo da sjednu, nego ne znam koja imamo mi riječ na hrvatskom, je to ono kad idete za stol. Dakle, samo što su oni u tim uh, semenjskim kulturama jelo se i na podu i sve ok kad si u divljini. Dakle, doslovno su oni rekli, rekli odite ljude nek serviraju u navodnicima stolove za po 50 do 100. To je bilo ono što je Isus od njih zapravo tražio. Sad koristite maštu. kak bi se vi osjećali? Jel ja, znate razgovor koji se desio sa Filipom i Andrijom, ova ima 200 kuna, a ova ima jednu torbicu sa malo hrane. Što traži? Pa nećeš prvo ti nešto tu pa onda idemo. Ne, ne, ne. Odite tamo, neki posjedaju. I sad oni bukvalno idu i sad dođu do neke grupe sektor. Jedan je došao ovaj tu grupici, tu ih je negdje i sad ono, e. Eh, Dobar dan, dobar dan. Evo ovoga, slobodno sjedite, idemo ovoga, možete se pripremiti za objed. <laughs> Sad, ne znam je li možete zamisliti koliko bi trebalo otprilike hrane za ovakvu ekipu. Imaš one kamiončiće. Ovoga. Mislim, ljudi, ono, ok, sjećamo mi, ali oni kažu, al ne vidimo nikakva dostavna kamione, kolica sa hranom ovoga. Čem se radi? Šta bi te sliku imaš kamione? ovoga. I on, šta su oni njima mogli reći tim ljudima? Šta biste vi rekli? Kako bi se vi osjećali? Šta biste vi rekli toj ekipi? Ne, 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 sve u redu. God će hrana. Uh, evo, idu kamioni tamo negdje, a još onda nije bilo kamiona. I taj feeling, ja si možete barem malo koristiti, mažu da se sjetite taj feeling nelagode malo i onak. Ovo je rastezanje. Takav feeling, takve situacije, ako želite iskusiti što je kršćanstvo Bog želi da se svi mi nalazimo u ovakvim, ne svaki dan, ali Bog se želi da se nađemo u ovakvim situacijama. Zašto? Sve to je dobro pitanje, ne znam, sam ga postavio za diskusiju. Zato što, a ja ću reći ovo, ali vi onda recite u diskusijama drugom. Zato što ovakav feeling, ovakav stanje duše, ne znam kako bi to rekao, Vas toliko rasteže da onda zapravo otvara prostor u vašim srcima, u vašim dušama, u vašoj volji. Otvara srce i mjesto ne za vas. Jel' vidite koliko ste mali u ovakvim situacijama? Nego otvara prostor u vašem životu da Bog djeluje. Dakle, ako se, ovo je fizika, ako se ne rastežete, Bog nema mjesta raditi u vašim životima. Bog ostaje i postaje samo teorija tek kad se vas rasteže i to je malo onak, pa kak je to moguće? Meni se isto to nekad ne sviđa, al kad čitam svakoj stranici, to je tak. Tek kad te Bog rastegne, i ja moram, evo, moja ispovjed vama je, vrlo često ja živim svoj život, da ga si koncipiram, da je on onako sav izdefiniran, da ima sve svoje jasne granice i to je ono što ja mogu, to je ono što, zapravo s tim kažem, to je ono što Bog može i otprilike to je tak. I ovoga I onda se nekad u trenucima u svom duhovnom životu, evo ja sam vjernik od 94. godine i dođem u takve trenutke da se pitam pa dobro zašto je moj isto A ne se to nikom reći, pa malo mi je dosadno. Mislim sve ja znam, sve sviram, crkva, ovo, ono propovjedom, ali dođeš i ona Pa dobro, ovo je sad ono, zapravo koji ste jedan sportski klub, social klub u što ja idem. I onda se pitam, pa je li to stvarno cijelo kršćanstvo? Recimo, reći vam još jednu primjer o sebi. Možeš staviti onu sliku. E, ta, da. Mene to opet pa na ovu situaciju. Ovoga. Ja sam, dakle, počeo svirati akustičnu gitaru. Uh, 94. i svirao sam je blaba. Ali ja zapravo ne volim akustičnu glazbu. Meni je akustična gitara bez veze u pravilu. Ja volim električnu gitaru, da sam ja više ono rocker, metalac, grunge sve to. I onda mi je jedan prijatelj posudio električnu gitaru. To je bratić. I ovoga, s obzirom da je meni akustična gitara bila jako poznata, ja sam, sam htio svirati električnu gitaru, ali me tog bilo strah. I to kao trebaš da bavit pojačalo, pa to sve. Ma ja, i onda se na kraju cijelo vrijeme ovoga, i sam svirao to zapravo ištekano. Ne znam, ste kad čuli štekanu električnu gitaru, zvuči još puno smiješnije od električne, zvuči više... I onda još pogotovo kad bi bi ispred ljudi nikad ne bi ti svirati, jer bi došli prijatelji, pa daj sviraj malo, daj malo, nešto soliraj a ja ono nema šanse, ono meni je to bilo jako nelagodno, je ono. I onda mi je došao taj bratić koji mi je posudio gitaru i rekao, ajde na šta, ajde na šta, ajde ti vrati tu gitaru, jel? Gledaj, to što sam ti ja dao, ta gitara je osmišljena da ide u nešto veće od same sebe, a to je struja. I onda ćeš tek početi ovoga vježbati i učiti ono da zvučiš kao ove te tvoje AC, DC, Highway to Hell i te stvari. Ovoga. I ono, a, meni je to bilo dosta teško prihvatiti dok mi se nije desila ćemo pogledati imamo minutu vremena za isičak. otprilike emotivno ipak je predobar odlomak daj za ovo privremeno gasije uglavnom pusti onaj isičak sa filmom ono mislim da ti je u PowerPointu. ne je a mislim da će ti raditi probaj ovo je legenda Na scena, mojete, da nas se namate da skužite moje emocije ali to je zapravo i slika svega ovoga samo odi dalje slajd ne ne ideš dalje slajd i sad klikni To je za nas starije, znaju koji je to film. E, moraš poglasiti, još sam mala. isso tá faça Ok, dobro. Ne, to možeš raditi još ovoga. Um, Ovo može biti jako komično, zapravo može upaliti e, ono može biti komično, zapravo može biti jako ozbiljno. Ali u pravilu, kad su, kad su učenici poslušali stvarno Krista, zapravo to je to bila na kraju faca. Wow! Wow! Jeste vi kad imali s Bogom takav trenutak? Nam je bilo ono... <laughs> Ako ga niste imali, to je zato što mu nikad niste dali priliku. Što je onako zanimljivo. Um, I sjećate se ono kad sam rekao i za, ono, za spasenje jučer. Ovoga, ona, ona je odnos između objektivnog i subjektivnog. Ono kako su svi gledali blondina i ono, cima je to bila neka objektivna iste. Kao što sam ja gledao vjeru kao neku istinu, dok mi u jednom trenutku nije postala subjektivna. Tako je upravo i za njih. Oni su postali partneri sa Kristom. Dakle, ne samo u spasenju. I to vam je jedna velika tajna kršćanstva. Mi mislimo da primamo Krista kao osobnog spasitelja. Mi obično gledamo to, eto, to je taj dio osobno i dalje idemo u crku. Ali pravilo je da vas Isus ne, živ, ne poziva samo u to, nego vas sve nas Isus poziva u partnerstvo. Da budete njegov osobni partner. Da budete suradnik sa onim što on radi. Dakle Isus se vrlo vjerojatno kako je to otprilike išlo, dakle možete staviti to ne riječi, dakle Isus se ovoga zahvalio sa na, na hebrejskom, aj neću sad vam stavio dva slajda naprijed. Samo da, sad. E. Sa ovim riječima, dakle, koje su prevedene, blagoslovljen si ti, gospode Bože, kralju Svemira, koji nam daješ od zemlje kruh. To je bila židovska način zahvaljivanja. Dakle, on se bukvalno, se, <laughs> zamislite kako je to smiješno izgledalo, nema kruha, ovo ovaj ima dvije ribice i to. I on se zahvaljuje e, za to. I sad, ono, ne znamo točno kako, ali vjerojatno im je dao u početku samo male komadeće. Oni su to odnijeli to je prvoj grupi i gledaju i dalje ovo. Sad su se vratili i ovoga na neku foru Isus je već tu imao neke više kruhova. Onda je njima dao to. Ok, ovi odlaze, dobro, otkud mu sad to? Onda su se vraćali po još, a ima još. I tako je to išlo. S time da, kažem vam, duga priča zbog vremena, znamo koji je bio to dio dana, distribucija se morala jako ubrzati, jer nisi smio biti kasno navečer kao velika grupa. To je bilo jako opasno. Dakle, oni su, A ovo znamo da se već desilo u Dakle, logističari su izračunali da je ovo na kraju scena je završila da se to trčalo i s tačkama i kolicima. kruhovi su se ono, ovoga, dakle, nose da opće ovi svi stignu, sva ono, mnoštvo da stigne pojest. I sad pri kraju ove priče u nadi da će dobiti, mislim u nadi, umjesto da ta publika prikloni ne samo svoja usta, zube, čube, uši i oči, svemu što se dešava nego da priklone svoja srca, to je Isus ovoj poruci koja je stala iza. Ja ovo se sve dešavao da on nešto u propovijed govorio. Očito pod vrlo vjerovatno snažnim patriotskim nabojem, jel sjećate se koji je bio dan, to je bila Pasha, oni nisu mogli ne vidjeti sliku Mojsija. Ovo je ovo je ono što su nas state i mama su nam, i što smo učili u sinagogama, pa moj i kaže u tekst da su ga na silu htjeli napraviti kraljem. Svako ko je nekakva javna ličnost koji želi imati utjecaj, a mi kažemo da kršćanstvo je all about influence, sve, volimo imati veliko mnoštvo ljudi, dakle šokantno je ono što Isus radi. Dakle, ako mu ono je cilj, a on je javno djelovao, pa ako javno djeluje želiš doći do javnosti. Javnost sad ne zna ga voli nego mu se želi pokloniti kao kralju. Isus radi ono što namo dođe da imate upitnik iznad glave, a Isus tu ljudsku zainteresiranost ovog stadiona, u navodnicima za njega vidi kao prijetnju. Isus ovoga i Isus kaže dečkima, imaš sliku njih u čamcu prema to možete zamisliti, kaže dečkima, dečki, vi uh, na čamaci bješte. Mislim, oni su sa tisućama pitanja, pa kud sad u čam, pa čekaj, pa za ovo smo i radili, ovo je to, je to, it's happening, ono, posto si zvijezda, superstar, pa to želimo da je kršćanstvo, mainstream, ovo, ono. A Isus vidi iza i Isus, dakle, tu uh, ljudsku zainteresiranost za vlašću, za slavu i za, ono, glory, Jel Isus zna što će se desiti? Do kraja ovog poglavlja pola tih učenika je Isusa ostavilo. Kada je on zapravo objasnio, je to bio dio sve veće, veće propedi, kada je mi je objasnio da je svrha tog kruha bila slika nečeg većeg, a to je njegovog tijela koje će se lomiti za njih, to je sad druga, druga, poruka za drugo vrijeme, tijelo koje će se lomiti za njih, za njihove grijehe i da se slomi sila zla koja je zapravo ona iza zavise koja zapravo vlada njihovim životima. To je imalo puno veću poruku. Ovi kad su to čuli, učenici, pola njih je... Ma da, ovaj, tvrda je to besjeda, ko, ko, će da je sluša? I onda Isus pita ono, učenike, hoćete i vi otići? I onda Petar kaže, pa kuda idemo? Imaš riječi živoga Boga. Dakle, Isus vidi da slava, da je publicitet, nije nužno dobra stvar, zapravo vrlo često je vrlo, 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 vrlo loša. I sada završimo priču. Koliko je sati? Koliko? Koliko idealno? Ne, ali stvarno ono. Jel mogu ovo kalibrirati? ne, da vas ne ubijem. Ja sad idemo u bedio priča, na kratko. I sad se to desilo, sve što se desilo. Isus im kaže, odite na čamac. E, i sad ovo slika je iz jednog filma. U ovom čamcu su primarno ono najbliži suradnici apostole. I sad ako jednu stvar znate o apostolima, nekoliko njih su svi bili, nekoliko njih su bili ribari. I baš igram čuda, rekli, skuže smo da je Andrija i Filip i ovoga Petar. Oni su zapravo bili... Uh, to, ta voda koju sad tu vidite, to vam je bilo kao vama što je učionica, to je spredavonica i faks i Zoom. Uh, to je bilo njihovo radno mjesto. To je bilo dio gdje su oni provodili većinu svojih života. Dakle, oni su bili profesionalni ribari. Sada je situacija. Isus njima kaže, tu inače gdje je vama poznato, tu smo zapravo i doma, ovoga, maknut ćemo se od ove pompe, jer to nije ono što mi hoćemo, idemo na drugu stranu. I sad ja si razmišljam kako su se oni negdje, kako su nekako išli razgovori. Dakle, si tu doma, to je tvoj čamac, možda je to bio i njihov vlastiti čamac. Tu si doma, a zapravo si doživio ovakav spektakl sa Isusom. I onda su vjerojatno bile ono, onako, znate one priče, mislim, nisu bile lovačke, ali ono su se stavno desile. He, stari, vidio onaj kruh, ovaj, pa je, ja sam na kraju... Kol ono, bili su onako, super, super, nekakva spikica. Ono, bili su, mislim, doživjeli su ono, full, full, full triumf sa Kristom. I vjerno onaj adrenalin kojeg su proživjeli, onoga straha dok su išli ljudima reći da posjedaju dok još nije bilo hrane. Mislim, to je bilo onako, stvarno ovoga, onako. I taj, ne znam jeste ikad imali takve osjećaje da ste nešto s Bogom doživjeli, je bila nekakva lijepa stvar i onda onaj adrenalin i onaj endorfin točnije, onoga dobrog osjećaja, joj kak je ovo, ili ono, ako je jučer bilo vam ono dobro na Logorskoj vatri, dobro ste pijali pjesme i onda ono odeš, ideš kući sa ono, taj ispunjeni osjećaj, tak su se osjećali. Baš su bili, jer se smije reći u kršćanstvu, haj, mislim na kršćanski način, haj. Dakle, na svom poznatom te teritoriju sve je bilo super. I onda dok su na toj vodi, a taj nismo pročitali, s obzirom da oni jesu bili profesionalni ribari, oni znaju jednu grdu stvar u tom jezeru. Danas se pitanje za baš ove noći. Dakle, to jezero zbog konfiguracije brda i geografski gdje je bilo postavljeno, strujanje zraka su bila takva da, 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 da su se snažni vjetrovi mogli podignuti ono, ali bukvalno ono u par minuta. Bukvalno to dan danas ako je to izrao na to jezero, to se dešava i oni znaju biti dosta gadni. No, s obzirom da su oni ovoga dosta iskusni, pa to dobro i kao nije problem. No, i to je onako, šta? Baš ove večeri kad smo ono, baš smo imali super vrijeme sa Isusom, nahranili. Čovječi, tijeli su ga za kralja, on to neće, možda on hoće još nešto veće. I sad moja stvarnost, ja sam doma na svom brodiću i zapravo to što mi je sigura i lijepo i ono spika, sad mi je to zapravo... U Marko Evanđelju kaže da su se oni bojali za svoje živote, Profesionalni ribari. Dakle, malo nekog podsjeća na Ionu. A samo što je i ona se našla u Loji zato što nije bio poslušan Bogu. A oni su se našli zato što su bili poslušni Bogu i živi vam jako dobro su znali priču o Ioni. Možda se neko i pitao šta, je? zašto nam se, zašto baš ove noći? I ono što mi je fascinantno, je, to mi je fora kad malo više čitate Bibliju, kad uočavate stvari, pazite sad, o, rekao sam da je ovo čudo hranjenja je u svim evanđeljima, je tako? E, pa isto tako u svim evanđeljima je ova scena i u svim evanđeljima je isto poredana nakon hranjenja. Dakle, kao da nam Bog kroz evanđeliste nešto želi reći. A to je da kad imamo haj s Bogom i kad smo poslušni, to ne znači ili ima jedna zanimljivost kod nas. Kad smo mi poslušni Bogu, mi imamo jedno očekivanje da će onda nama sve biti super u životu. Jer ja sam sad ono, pa gle, sad sam krenuo u crkvu, služim, dajem i gle, sad ja više ne mogu pasti ispit ili ne mogu se razboliti ili ne može mama dobiti rak ili ne može otac davati troje djeca. Ne može se desiti korona. I sad ono, oni su usredo luje i možda će poginuti. I šta, šta ljudi pitaju u tim situacijama? Šta bi pitali? Pitali pa jes, sam ja napravio nešto ipak krivo. Ne. To je onak zanimljivo zašto se mi prvo nam je to stvari. Sve ja nešto kriv. A neko se isto tako mogao pitati u tom tanom trenutku. Ček, ček, ček. Pa gdje je Isus? Ne znam jeste ste skužili taj jedan mali detalj. Twilight zone. Isus nije s njima u čamcu. Možda nas je poslu u da nas ubije. Jer smo se mi malo počeli previše. Jel' smo, bili smo loši s tim čudom. Pa smo se, možda se neko se nasmio. Ili... Mislim, mi smo ljudi takvi, za ne? A onda Marko kaže, u Markom evanđelju kaže da je, znate gdje je Isus bio? Znamo točno gdje je bio. Znate? Jel' spavao negdje, jel? Isus si išao toga a ovi umiru ne marko kaže da je isus bio na brdu ne znamo točno tko je na brdu ali znamo da je brdo s kojeg ih je, je mogao vidjeti koristite maštu oluje dakle kak je to njima izgledalo a um, Oluje vam tako izgledaju da to su lokalne tamo oluje i doslovno ti se vjetre, to vam je kao, planine su skroz okolo tog jezera i to vam izgleda kao grotlo. Na, grotlo se kaže, kao krater, ne znam. I te oluje su onako toliko lokalne da samo iznad vode pušu ti vjetrovi. Ono, znate, kad jako vjetar puši iznad vode, onak diže tu kao vodenu, kak se to zove, vodenu prašinu. Mislim, ne znam koja je riječ. I vi kad ste na vodi, kad je ta oluja, vi ne vidite ništa. Vidite je samo tamu vidite vodeni stup i vidite horor. A doslovno da ste samo malo da imate dron ili da ste na brdu, da to vidite, vi bi dolje vidjeli ono, nekakvu, vidjeli bi samo nešto, ali vidjeli bi sve, dakle, zato što ste iznad te oluje. I kaže tekst ovoga da Isus gleda. Dakle, gleda jednu tu mrlju ovoga usred te oluje. Mislim, ja se vrlo često pitam onom, nekako si ovoga, to želim prispodobiti da je to malo, da smo to i mi. Jer zapravo svi mi se nalazimo vrlo često u takvim olujama i pitamo se isto, pa smo mi nešto krivi, di je Isus, šta se s ovim dešava? I kaže ovoga tekst da u Marku isto tako da kada ih je Isus gledao, kaže vidio ih je da se muče. Ovoga, dakle, oni su, što znači da se muče, da su oni veslali i nikud nisu išli, dakle, toliko je bio jak vjetar. Ovoga. I kaže tekst da kada ih je vidio, da je krenuo prema njima. E sad, opet koristimo maštu. Mašta vam je od Boga dana. Trebate si zamišljati ove slike. Zamislite si nekako da je bila filmska kamera kak je to negdje izgledalo. Dakle, Isus vidi dolje mali pakao. On je u sigurnom i on, to su njegovi koji se pitao gdje je on. I on ide prema njima. Dajmo doći do prve barijere voda. Da, to je ono drugo isto čudo i ništa to njega ne zadržava. E sad još ovaj, jim da smo na kraju. Ono što se njima počelo dešavati, to vidimo iz njihove reakcije kad im se on počeo približavati. Kad ste vi u ovakvoj nevolji, i to je vam je apsolutno ljudska stvar, ako vam se to dešavao, ne znate zašto, to vam je potpuno prirodno, nas oluje, gledajte to simbolično, oluje imaju tendenciju da nas dezorientiraju. Kada vam se loše stvari počnu dešavati, vama se onako u horizont, više ne znate gdje je koso, gdje je ravno, gdje je dolje, gdje je gore. Ali zapravo to nije samo u onom pozicijskom GPS dijelu, nego i u moralnom. Počete se pitati šta je dobro, šta je loše. Dovodite u pitanje sve. To vam nevolje rade. I to su nevolje u koje je Bog dopušta da ulazite. Ok. im se približava i koja je trebala biti njihova normalna reakcija? Moja reakcija je bila, dobro je, dobro, dobro je, Mi se Mislim, ipak nas nije ostavio, pa tu je, voli nas. On će se pobinuti za nas, ono, ajde, haleluja, ono, da ti bi uzela gitaru i nešto zasvirala, ono, Isuse, hodaš po vodi i nešto. Sretan bi bio, kolo, ono, evo ga, dobro je. No, šta se njima desilo? Mislim, nismo pročitali nemamo vremena, ali znate, čitali ste tu priču. Kaže da su se oni, evo sad ću vam reći na hebrejskom, na hrvatskom, kaže, oni se silno preplašiše. Jeste kada razmišljali o tome? Zašto su se prepali? Pa Isus je bio spas, spasitelj. U Oluji im se pre, malo prerošljalo, im se horizont i oni, umjesto da vi, oni se boje onoga za kojeg se treba najviše radovati. I kaže u Markom evanđelju zašto su se oni toliko jako ubojali. Je zato što su oni mislili da to što im se približava je, znate šta, utvara ili duh. A ako znate nešto o židovskoj mitologiji, oni su vjerovali kad, čin, kad ćete umret, onda vam se približava duh. To su židovi vjerovali. Drugim rječima, Onaj koji je trebao biti život, što je, jel, ja sam, ono, jučer smo pjevali, on koji je život, oni su mislili da je smrt. Skrosim se se pretumbala stvar. I to je onak jedna dobra, možda vam sve nema smisla, za pa, razmišljajte malo o ome u svojim životima. Razmišljajte, jel ja se kladim, ja sam u takvim situacijama, da se često nalazite u ovakvim situacijama jer se pitate gdje je gore, gdje je dolje, pa gdje je tu zapravo Bog? Druga ovo kad se mi malo glumatamo jedni pred drugima, idemo u crkvu i svi smo si super, a drugo je tvoj život tamo na faksu sa dečkom, sa curom, sa tvojim, s tvojim životom. Dešavaju se ovakve stvari. I kaže, uglavnom, tekst da je kad, je kad im se približio, meni ove riječi, kad sam se iskoristio maštu, zvuči toliko predivno, toliko milosno, toliko blago. I ja, moje glavi zvuči glasni do ove cijele oluje. Jer znate šta je on njima rekao? Sram vas bilo! šta sam s vam opće radio? Ili daj da vam objasnim teološki kako Bog može hodati, jer on je super, on je nad vodom, jel kao ono Mojsiju. Ništa ima tog nije. Nije bilo teologije, nije bilo ispravke, nije bilo lekcije. Nego je bile su ove riječi. Točno ove riječi. Samo hrabro, ja sam. Ne bojte se. I to, sad ne čitamo je to njima skroz bilo dovoljno, ali kažu u drugom evanđelju da su onda dopustili da uče u lačicu. <laughs> I sami rezime, da ja vama ovo sad sve zajedno za, za, za kao mašnu. Ovo ovaj, je zadnji odlomak, bukvalno. Dakle, jedne i druge priče. Dakle, u Isusu Kristu ono što je Bog izvršio je krajnje završno i konačno objavljenje tko je on i što on želi na ovom svijetu napraviti. Krist Isus je ultimate, on je zadnja objava, on je zadnja poruka koju Bog ima za ovu planetu. U njemu je na način kako možemo ga razumjeti, Bog sve rekao. Dakle, tko je on i koja je njegov plan. A šta je zapravo kad zbrojite šta je zapravo Isusov plan? Mislite da je samo spasenje vas? Ne, nije. To je dio priče. Prava riječnik je ovaj. Isusov plan je invazija planete Zemlje s kraljestvom Božjim. Invazija. Mislim, koristim vojni riječnik. I to je jako, to bi nam trebalo biti izuzetno ohrabrujuće, preda nekad zbunjujuće kad se dešavaju ove neke tragedije na svijetu, ali još uvijek je to plan. I ono što je zanimljivo, znate što je invazija, jel? Ok, ono što je fascinantno kod ove invazije je da je ona samo, prema da je sve riješeno, ali ona je samo započela Kristovim dolaskom. Njegovim dolaskom, ako ćete riječnikom drugog svjetskog rata, ako znate imalo o drugom svjetskom ratu, Isus je osvojio onaj beach Normandiju. A ako znate nešto o Normandiji, Normandija je postala mjesto baze operacija da saveznici osvoje okupiranu Europu. Isus je osvojio Normandiju. No ono što je, možda nam se to ne sviđa ili nam se sviđa, Isus je da u osvajanju zemlje, on je mogu koristiti anđele, mogao je poslati na zemlju anđele da izvršavaju dakle, misiju širenja krajesta Božjega, no Isus i kroz ovu priču to jako jasno ilustrira, odlučuje slati tebe i mene u njegovom gran planu. Mi smo ti koji idemo u Njemačku osloboditi od... Mislim, ovo samo slika, ali... A mislim, možete ići u Njemačku na revive taj. I to osvajanje će ići u fazama da neće uvijek biti glatko. Nego će pola tog osvajanja će biti ti trenuci u tim barkama gdje će biti gdje je Isus, šta je Isus. I on će to dopustiti. Kao što su i saveznici kad su došli do Belgije. Invazija, to je oslobađanje Europe je stalo na cijelu godinu jer su se švabe jako dobro... Ovoga... Hmm. I što je zanimljivo, Bog će dopustiti takve stvari. Zašto? Zato što će to upravo biti situacija gdje će On jačati svoju vojsku da onda mogu nastaviti dalje. I dakle, to je njegov poziv. Ma, sad završavam. Gotov sam. Dakle, onaj blondin koji hoda po žici na kojoj mi trebamo... Dakle, možda se onda neki ljudi kad čuju ovu cijelu priču, dakle, to je cjelovita priča, mi obično gledamo poziv je samo na obraćenje. Da, on samo eto, joj super, sad sam ja spašen. Ali zapravo obraćenje vam je kriva možda riječ. Obrače... Je, dobra je riječ. Ono, kao poslan vijenik. Ali prava riječ za obraćenje, ako ćete gledati u cjelovitosti, je zapravo regrutacija. Regrutacija za misiju. I to je kršćanstvo. Kršćanstvo nije društveni klub. Znam da se već ponavljam po stoti put. A želim da ovo jako dobro razumijete. Kršćanstvo nije crkva. Kršćanstvo nije društveni klub. Kršćanstvo nije čitanje Biblije. Sve su to dijelovi kršćanstva. Kako bi se ostvarila invazija?